Podsjetimo se kako glasi glagol hteti u prezentu jer će nam trebati za građenje budućeg vremena. Rekli smo da glagol hteti ima duže i kraće oblike. Sada će nam biti potrebni samo kraći oblici. Glagol hteti, potvrdni oblik. Ja ću, ti ćeš, on, ona, ono će, mi ćemo, vi ćete, oni, one, ona će. Odrični oblik. Ja neću, ti nećeš, on neće, mi nećemo, vi nećete, oni neće. Buduće vreme gradi se od kraćih oblika pomoćnog glagola hteti i celog infinitiva glagola na dva načina. Kraći oblici pomoćnog glagola hteti, ću, ćeš, će itd. plus infinitiv ili infinitiv plus kraći oblici pomoćnog glagola hteti, ću, ćeš, će. Kada ćeš doći? Doći ću sutra. Sada da vidimo na konkretnim primjerima kako se gradi buduće vrijeme glagola doći, gledati, jesti. Dakle, glagol na ći, ti i sti. Doći, gledati, jesti. Ja ću doći, odnosno ja ću gledati. Ja ću jesti. Ti ćeš doći. Ti ćeš gledati. Ti ćeš jesti. On, ona, ono će doći. On će gledati. On će jesti. Mi ćemo doći. Mi ćemo gledati. Mi ćemo jesti. Vi ćete doći. Vi ćete gledati. Vi ćete jesti. Oni, one, ona će doći. One će gledati. Ona će jesti. Sutra ću doći kod tebe. Sljedeće nedelje ćemo gledati taj film u bioskopu. Oni će jesti kod kuće. Kraći oblik glagola nikada ne stoji na početku rečenice, kao ni kraći oblik zamjenica. Drugi način građenja je sljedeći. Infinitivna osnova glagola na ti plus kraći oblici glagola hteti. Infinitivna osnova dobija se tako što se od infinitiva osnovnog glagola oduzme nastavak ti. Tako se dobija prosti oblik futura koji se najčešće koristi u govoru. Kucati. Kuca, ti, dobijemo osnovu kuca i dodajemo nastavke sa kojima ih pišemo spojeno. Kucat ću, kucat ćeš, kucat će. Dakle, kada smo imali ceo infinitiv, on se pisao odvojeno od glagola hteti. Sada se piše spojeno. Osnova se ovoga puta piše spojeno sa oblicima glagola hteti. Čekati. Čekat ću, čekat ćeš, čekat će. Čekat ćemo, čekat ćete, čekat će. Glagol sesti. Sešću, sešćeš, sešće. Sešćemo, sešćete, sešće. Čekat ćemo Maju ispred bioskopa. Sešćeš na kauč. Ovdje ste primetili jednu glasovnu promjenu. Infinitiv glasi sesti, a buduće vreme sešćeš, sešću, sešće. Dakle, glas s prešao je u glas š. To je jedna glasovna promjena koja se dešava radi lakšeg izgovora. Zapamtite, glas s ispred glasa ć prelazi u š, zato što su po mestu izgovora bliski. Glagoli na či imaju samo složeni oblik futura. Zaobići. Ja ću zaobići. Ti ćeš zaobići. On, ona, ono će zaobići. Mi ćemo zaobići. Vi ćete zaobići. Oni, one, ona će zaobići. Naravno, postoji i drugi način građenja, a to je da najpre stavimo infinitiv, a zatim oblike ću, ćeš, će, odnosno kraće oblike pomoćnog glagola hteti. Zaobići ću, zaobići ćeš, zaobići će. Zaobići ćemo, zaobići ćete, zaobići će. Budući da je ovdje ceo infinitiv, u oba slučaja glagoli se pišu odvojeno. Zaobići ćemo shopping centar. Ako uđemo, potrošit ćemo više nego što smo planirali.